Evo, dragi moji, svi, ovo je naša hrvatska realnost. Ovo je naša hrvatska realnost da netko tko je od početka bio protiv Republike Hrvatske, čiji su članovi obitelji bili aktivni sudionici oružane pobune, on koji je danas predsjednik stranke SDSS, slijednice stranke SDS, koja je bila teroristička politička organizacija 90. godina koja je poticala na oružanu pobunu i rušenje ustavnog poretka Republike Hrvatske. Stranka koja je danas u vlasti, znači SDSS koalicija, HDZ, SDSS, trgovačka koalicija. On je visoko odlikovan, znači, sa redom hrvatskog pletera od strane predsjednika. Mislim da je Stjepan Mesić ga je odlikovao. A veliki broj naših hrvatskih vitezova, veterana, dan danas nemaju odlikovanja. Znači, eto ga. Milorad Pupovac, odlikovan redom hrvatskog pletera. I onda ja sada znači dan danas mu nitko nije to prigovorio, nije mu to oduzeto, a postoji određena grupacija ljudi, znači koja je zatražila od predsjednice Kolinde da ta odlikovanja njegova, znači Milorada Pupovca, da mu oduzmu to, ali oni to nisu, ali još mu znači dan danas nije ništa oduzeto. Znači to je neka grupacija desna, Znači dan danas Milorad Pupovac nosi red hrvatskog pletera, odlikovanje. Ja, Roberto Mateš, od strane predsjednika Franje Tuđmana, odlikovan sam spomenicom Domovinskog rata, znači spomenica spomenskog Domovinskog rata koji sam zapalio. Red Nikola Šubića Zrinskog sam zapalio. Ovo je spomenica Domovinske zahvalnosti. Znači još ovdje imam znači red Hrvatskog križa. Onda imam još zahvalnicu za bljesak. I onda još imam medalja bljesak. I vidite sad što će se s time dogoditi. Ja ću sve to zapaliti. Znači i Hrvatski križ i spomenicu Domovinske zahvalnosti. Znači meni ta zahvalnost danas ništa više ne znači ako u vlasti sjede ljudi koji su bili članovi terorističke organizacije. Znači evo ga. Znači spomenica Domovinske zahvalnosti gori. Znači, red Hrvatskog križa gori. Medalja bljesak, znači gori. Zahvalnica, znači za bljesak u kojem sam ranjen metkom kroz rame. Evo ga, gori. Evo ga. Tako. Evo ga. To je to. Super. Evo ga. Eto, ljudi dragi. Gori.